Mogla sam reći istinu. Imala sam trenutak, jasnu sekundu kad sam mogla sve ispričati i pustiti da se desi što se desi. Nisam. Rekla sam sebi da štitim porodicu, djecu, dom. Ali istina je da sam štitila sebe od posljedica. Živjela sam sa tom tajnom 8 godina, gledala kako on voli to dijete bezuslovno, kako mu čita priče, kako ga uči hodati. I svaki put kad bi se dijete nasmiješilo kao on, nešto bi me iznutra tiho ubijalo. Pričam ti ovo danas, poslije toliko godina, ne zato što tražim oprost, jer znam da neke stvari možda ne zaslužuju oprost. Pričam ti ovo jer nosim ovaj teret toliko dugo da mi je počeo da guši dah čak i kad spavam, jer vjerujem negdje duboko da postoji bar jedna žena koja ovo sluša i koja nosi sličan teret, sličnu tajnu, sličan trenutak kad je mogla reći istinu. A nije. Ovoj ženi, gdje god da si, posvećujem ovu priču. Prije nego što ti kažem ko je taj čovjek čije ime nikad neću izgovoriti naglas, prije nego što ti kažem kako se ta jedna sekundarna slabost pretvorila u 8 godina tišine, moram da te vratim unazad, u vrijeme kad sam bila mlada, zaljubljena. I potpuno, apsolutno nesvjesna koliko će mi ta ljubav jednog dana skupo koštati. Udala sam se sa 25 godina za čovjeka koga zovem Nikola u ovoj priči, čovjeka koga sam istinski, duboko voljela i hoću da to kažeš jasno na samom početku i dalje volim. Uprkos svemu što ćeš čuti u narednih par sati koliko traje ova ispovijest. Nikola je bio, jeste, vrijedan čovjek koji je odrastao u siromaštvu, u fukari koja ga je naučila da nikad ne odustaje, da radi kad drugi spavaju, da gradi budućnost svojim rukama, ciglu po ciglu. Čak i kad to znači da mora da žrtvuje sopstveni komfor, sopstveno prisustvo, sopstveni život ovdje, sa mnom. Nikola je otišao da radi u Njemačku samo 2 godine poslije našeg vjenčanja. Nije bilo posla ovdje koji bi mogao da nas izdržava na način na koji je on želio, način koji bi nam omogućio da izgradimo kuću, da podignemo djecu bez brige o svakom dinaru i tako je, kao i toliki muškarci naše generacije, postao gastarbajter. Čovjek koji dolazi kući 2 ili 3 puta godišnje, a ostatak vremena provodi u tuđoj zemlji radeći poslove koje niko drugi neće, šaljući novac kući svakog mjeseca, gradeći našu budućnost ciglu po ciglu, dok sam ja ovdje gradila naš svakodnevni život. Sama. Prve godine tog dogovora bile su teške, ali podnošljive. Znala sam zašto je otišao, znala sam da je to žrtva koju pravi za našu porodicu, i pisala sam mu pisma, zvala ga svake nedelje, brojala dane do njegovog sljedećeg dolaska kući kao dijete koje broji dane do Božića. Ali kako su godine prolazile, ta podnošljiva usamljenost počela je da se pretvara u nešto mnogo teže, nešto što sam se plašila da priznam čak i sama sebi. Bila sam žena u svojim ranim 30-im, živa, puna energije, puna potrebe za bliskošću koju telefonski razgovori jednom nedeljno jednostavno nisu mogli da zadovolje. Gledala sam druge parove u komšiluku, kako zajedno idu na pijacu, kako sjede na verandi uveče, kako se drže za ruke dok šetaju, i osjećala sam neku vrstu gladi koju nisam znala kako da imenujem, gladi za dodirom, za prisustvom, za osjećajem da nekom, fizički, ovdje, sada, treba moje prisustvo. I evo ti sada nešto o čemu ćemo pričati detaljnije za par minuta, nešto što je centralno za razumijevanje cijele ove priče. U toj gladi, u toj usamljenosti koja je rasla iz mjeseca u mjesec, pojavio se čovjek koji je u početku bio samo pomoć, samo prisustvo koje je popunjavalo prazninu koju je Nikolino odsustvo ostavljalo. Ali taj čovjek, dušo moja, nije bio bilo ko. Bio je neko čije prisustvo u mom životu nosi težinu koju ćeš tek razumjeti kad ti kažem ko je zaista bio, i ta težina je razlog zašto je ova priča toliko teža od bilo koje obične priče o nevjeri koju si možda već čula. Prije nego što nastavim, hoću da te zamolim za nešto, kao prijateljica koja sjedi preko puta tebe. Ova priča neće biti laka za slušanje, a nije bila ni laka za pričanje. Ali vjerujem duboko da postoji vrijednost u iskrenosti, čak i kad ta iskrenost otkriva najgore dijelove nas samih, jer mislim da toliko žena na ovim prostorima, u brakovima obilježenim odsustvom, usamljenošću i tihim, nikad izgovorenim potrebama, nosi slične priče, a nikad nemaju priliku da čuju da nisu jedini. Nikolin najbolji prijatelj, čovjek koga je poznavao od djetinjstva, čovjek koji je bio kum na našem vjenčanju, čovjek koji je držao krštensku kapu na glavi našeg budućeg djeteta, prije nego što je to dijete uopšte postojalo, taj čovjek, koga ću u ovoj priči zvati samo kum, jer njegovo pravo ime nikad više neću izgovoriti, taj čovjek je počeo, potpuno nevino u početku, da svraća do kuće da provjeri kako sam, da popravi ono što treba popraviti, jer je Nikola
Prije nego što je otišao, zamolio svog najboljeg prijatelja, svog kuma, da pripazi na mene dok on radi u tuđini. Zamisli, samo na trenutak, koliko je ova činjenica, koju sam nosila sa sobom svaki dan narednih 8 godina, teška. Kum, dušo moja, na ovim prostorima, nije samo prijatelj. Kumstvo je sveta veza, veza koja se smatra jednakom ili čak jačom od krvnog srodstva. Kum je čovjek koji, kad se zakune da će čuvati tvoju porodicu, čuvati tvoj brak, čuvati čast tvog doma, taj zavjet nosi kao dio sopstvenog identiteta, kao dio sopstvenog obraza. A ja sam, sa čovjekom koji je nosio taj sveti naslov u našoj porodici, napravila grešku koju nikad, ni u najmračnijim scenarijima svoje mašte, ne bih mogla da zamislim za sebe. Prije nego što ti ispričam kako se to tačno desilo, hoću da porazgovaramo na trenutak o težini riječi kumstvo, jer mislim da je važno da razumiješ zašto je ova priča mnogo teža od obične priče o nevjeri. Kod nas, na ovim prostorima, kum nije samo svjedok na vjenčanju. Kum je čovjek koji postaje dio porodice zauvijek, čovjek koji krsti tvoju djecu, čovjek kome povjeravaš najdublje tajne, čovjek čija je čast vezana za tvoju čast na način koji nadilazi obično prijateljstvo. Prekršiti tu vezu na način na koji sam je ja prekršila, smatra se u očima mnogih na ovim prostorima gore od obične nevjere. Smatra se izdajom same suštine porodičnog obraza. Kum je dolazio 1 ili 2 puta nedeljno, prvo da popravi kapajuću slavinu, onda da pokosi travu u dvorištu, onda samo da popije kafu i provjeri da li mi nešto treba. Razgovarali smo satima o svemu i ničemu i, priznajem ti razgovori su postali svjetlost u mojim inače tamnim, usamljenim danima. On me je slušao na način na koji Nikola, zauzet poslom, umoran od dugih smjena u tuđoj zemlji, jednostavno nije imao energije da me sluša tokom naših kratkih, površnih telefonskih razgovora. I evo ti sada nešto što moram da ti kažem prije nego što nastavim, jer vjerujem da je ovo pitanje koje svaka žena treba da postavi sebi, bez obzira na to da li je ikad bila u sličnoj situaciji ili ne. Koliko lako je, u usamljenosti, zamijeniti pažnju za ljubav. Koliko lako je, kad nam nedostaje prisustvo, zamijeniti bilo čije prisustvo za ono prisustvo koje nam zapravo treba. Ovo pitanje me je proganjalo godinama poslije svega što se desilo, jer mislim da odgovor iskreno glasi mnogo lakše nego što bismo ikad htjeli priznati. Prošle su 3 godine tih posjeta, potpuno nevinih, prijateljskih, prije nego što se linija koju nikad nisam mislila da ću preći konačno prešla. Bila je to jedna hladna zimska noć, Nikola je bio u Njemačkoj već 5 mjeseci bez povratka kući i kum je došao da provjeri da li imam dovoljno drva za peć, jer je te godine zima bila oštra, a ja sam sama. Sa 2 male djece koje smo Nikola i ja već imali, jedva stizala da nabavim sve što je bilo potrebno za preživljavanje tih ledenih mjeseci. Ne mogu i neću detaljno da ti opisujem šta se te noći desilo. Mogu da ti kažem da se desilo jednom i da sam se, čim se desilo, osjećala kao najgora osoba na ovom svijetu, žena koja je istovremeno izdala muža koji je radio dan i noć da bi nam obezbijedio budućnost, i uništila svetost kumstva koje je vezivalo naše 2 porodice zauvijek. Prije nego što ti kažem šta se desilo poslije te noći, hoću po prvi put da te zamolim za nešto, jer vjerujem da ova priča, iako teška, nosi lekciju koju mislim da svaka žena treba da čuje. Ako te ova priča do sada dirnula, pretplati se na kanal, jer vjerujem duboko da postoji vrijednost u iskrenim, teškim razgovorima, u pričama koje ne uljepšavaju stvarnost, nego je prikazuju onakvom kakva zaista jeste, sa svom njenom komplikovanošću i bolom. Hvala ti što si dio ovog kruga, i sad da nastavimo, jer ostatak ove priče postaje samo teži. Poslije te noći, kum je prestao da dolazi. Mislim da smo oboje u tom trenutku prepoznali težinu onoga što smo uradili i, iako nikad nismo razgovarali o tome direktno, oboje smo se povukli, on iz stida, ja iz straha, oboje pokušavajući da nastavimo svoje živote kao da se ta noć nikad nije desila. Ali tijelo, dušo moja, ima sopstveno pamćenje, sopstvenu istinu koju ne može uvijek da kontroliše, i nekoliko nedelja kasnije otkrila sam da sam trudna. I ovdje, dušo moja, počinje pravi centar ove priče, agonija koja me je pratila narednih 9 mjeseci i u stvari narednih 8 godina. Nikola se vratio kući nekoliko nedelja poslije mog otkrića trudnoće, oduševljen viješću, misleći naravno da je dijete potpuno, apsolutno njegovo, s obzirom na to da smo, kao i uvijek tokom njegovih posjeta, imali intimne trenutke tokom tog kratkog perioda kad je bio kod kuće.
Provela sam trudnoću u konstantnoj i gušećoj neizvjesnosti, računajući datume iznova i iznova, pokušavajući da se uvjerim da je dijete sigurno Nikolino, ali znajući duboko u sebi da postoji realna, zastrašujuća mogućnost da nije. Nisam mogla nikome da kažem, nisam imala nikog kome bih mogla da se povjerim, jer bi svako povjeravanje značilo priznanje moje sopstvene izdaje i moguće razotkrivanje kuma kao oca, što bi uništilo ne samo moj brak, nego i njegov brak, njegovu porodicu, njegovu vezu sa Nikolom koja je trajala od djetinjstva. Dijete se rodilo, prelijepo, zdravo, dječak koga smo nazvali po Nikolinom ocu, kako je bio običaj u njegovoj porodici. Nikola je plakao od sreće kad ga je prvi put uzeo u naručje, govoreći koliko liči na njega, koliko ima njegove crte, njegov osmijeh, sve stvari koje su u tom trenutku mogle biti potpuno istinite, ili potpuno izmišljene projekcije očeve želje da vidi sebe u sopstvenom djetetu, a ja, dušo moja, nisam znala koje od to dvoje je bila istina. Prije nego što ti kažem kako sam konačno saznala istinu, hoću po drugi put da te zamolim, jer ova priča, vjerujem, otkriva koliko duboko jedna noć slabosti može da promijeni cijeli tok jednog života, ne samo mog, nego i muža koji ne zna istinu, i djeteta koje nosi posljedice odluke koju nikad nije donijelo. Pretplati se na kanal ako te ova priča do sada dirnula, jer vjerujem da postoji vrijednost u tome da ovakve teške, komplikovane istine izgovorimo naglas, umjesto da ih nosimo potpuno sami, misleći da smo jedine na svijetu koje se nose sa ovakvim teretom. Hvala ti što si i dalje ovdje sa mnom, jer ostatak ove priče, iskreno, postaje samo teži. Prve 2 godine djetetovog života živjela sam u nekoj vrsti magle, pokušavajući da funkcionišem kao normalna majka, normalna supruga, dok sam iznutra bila razdirana neizvjesnošću koja nije popuštala ni na trenutak. Svaki put kad bi neko rekao, o, kako liči na Nikolu, osjećala bih čudnu mješavinu olakšanja i sumnje. Svaki put kad bi dijete napravilo neki pokret, neki izraz lica koji nije ličio na Nikolu, moje srce bi stalo, plašeći se da je to znak, dokaz, potvrda onoga čega sam se najviše plašila. Konačno, kad je dijete imalo skoro 3 godine, odlučila sam da moram da znam istinu, po svaku cijenu. Nisam mogla više da živim sa tom neizvjesnošću koja me je jela iznutra svakog dana. Otputovala sam u drugi grad, daleko od našeg, gdje me niko ne bi prepoznao, i uz izmišljen izgovor porodice o poslovnom putovanju uradila privatni test porijekla, koristeći uzorak djetetove kose koju sam sačuvala od njegovog prvog šišanja, i sopstveni uzorak, upoređujući sa uzorkom koji sam, na način koji neću ovdje detaljno objašnjavati jer nije lijep dio ove priče, uspjela da dobijem od kuma, bez da mu kažem tačno zašto mi je potreban. Rezultat je stigao poslije nekoliko nedelja čekanja koje su bile najduže nedelje mog života. Sjedila sam samo u autu, parkiranom daleko od kuće, na mjestu gdje me niko nije mogao vidjeti, i otvorila sam kovertu koja je nosila odgovor na pitanje koje me je proganjalo skoro 3 godine. Dijete nije bilo Nikolino. Bilo je njegovo, kuma, čovjeka čije ime sam odlučila od tog trenutka nikad više neću izgovoriti naglas, kao da bi izgovaranje njegovog imena učinilo ovu situaciju stvarnijom nego što je već bila, nesnošljivijom nego što sam mogla da podnesem. Prije nego što ti kažem šta sam odlučila da uradim sa ovim saznanjem, hoću po 3. put da te zamolim, jer ova priča, vjerujem, pokazuje koliko duboko jedna odluka donesena iz usamljenosti može da promijeni ne samo naš sopstveni život, nego živote svih oko nas, uključujući nevino dijete koje nikad nije tražilo da bude rođeno u ovakvoj laži. Pretplati se na kanal ako vjeruješ, kao i ja, da ove teške priče zaslužuju da budu ispričane naglas, umjesto zakopane u tišini srama. Hvala ti što si ostala uz mene, jer ono što slijedi je odluka koja je oblikovala narednih 8 godina mog života. Sjedila sam u tom autu satima, plačući, pokušavajući da razumijem šta sada da radim sa ovom istinom koja mi je istovremeno donijela olakšanje, jer sam konačno znala i uništila me potpuno, jer je to znanje nosilo posljedice koje nisam znala kako da nosim. Razmišljala sam da kažem Nikoli istinu, da mu dam priliku da odluči šta će biti sa našim brakom, sa djetetom, sa cijelim našim životom. Ali svaki put kad bih zamislila taj razgovor, svaki put kad bih zamislila izraz na njegovom licu, kad bi saznao ne samo da sam ga prevarila, nego da sam ga prevarila sa njegovim najboljim prijateljem, njegovim kumom, čovjekom kome je povjerio da čuva mene i djecu dok je on radio u tuđini da bi nam obezbijedio bolji život, gubila sam svu hrabrost koju sam pokušavala da sakupim. Znala sam da bi ta istina uništila ne samo naš brak, nego i prijateljstvo koje je trajalo cijeli Nikolin život, prijateljstvo koje je bilo dio njegovog identiteta koliko i naš brak.
Znala sam da bi ta istina uništila kumovu porodicu, također njegovu ženu, njegovu djecu koji nisu imali nikakve veze sa onim što se desilo, a koji bi nosili posljedice te jedne noći zauvijek. I tako sam, dušo moja, poslije nedelja mučnog razmišljanja, odlučila nešto što nosim kao najteži teret svog života. Odlučila sam da nikad neću reći Nikoli istinu. Odlučila sam da ću odgajati to dijete kao njegovo, dozvoliti mu da ga voli bezuslovno kao svog biološkog sina i nositi ovu tajnu potpuno sama do kraja svog života. Rekla sam sebi u tim danima donošenja odluke da to radim da bih zaštitila porodicu, djecu, dom. Rekla sam sebi da je ovo žrtva koju pravim za dobrobit svih uključenih. Ali istina, dušo moja, istina koju sam morala da priznam sebi tek mnogo godina kasnije je da sam u stvari štitila sebe od posljedica. Štitila sam sebe od gubitka muža koga sam voljela, od gubitka porodice koju smo izgradili, od gubitka mjesta u zajednici koja bi me, da istina izađe na vidjelo, osudila na način sa kojim ne bih znala kako da se nosim. Godine su prolazile. Dijete je raslo i, dušo moja, evo dijela priče koji je bio moje svakodnevno mučenje narednih 8 godina. Sa svakom godinom, dijete je sve više ličilo, ne na Nikolu, nego na svog biološkog oca, na kuma. Isti osmijeh. Isti način hodanja. Isti smijeh koji sam prepoznavala iz onih razgovora prije toliko godina. I svaki put kad bi Nikola gledao to dijete sa neizmjernom ljubavlju, ne znajući da gleda lice svog najboljeg prijatelja u malom, svaki put kad bi mu čitao priče prije spavanja, učio ga da hoda, da vozi bicikl, da baca loptu, nešto bi me iznutra tiho ubijalo, sporo, konstantno, kao kap koja godinama buši kamen. Prije nego što ti kažem kako sam živjela sa ovom svakodnevnom agonijom, hoću po 4. put da te zamolim, jer ova priča, možda više nego bilo koja druga koju sam do sada ispričala, pokazuje koliko duboko jedna tajna može da nagriza čovjeka iznutra, godinu za godinom, dok se spolja ništa ne mijenja, dok svijet oko nas vidi samo srećnu porodicu, ne znajući ništa o oluji koja bjesni u srcu jedne od njih. Pretplati se na kanal ako te ova priča do sada dirnula, jer vjerujem da ovakve iskrene, teške ispovijesti zaslužuju da budu ispričane, umjesto zauvijek zakopane u srcima žena koje ih nose sami. Napiši mi u komentarima svoje misli, jer vjerujem da razgovor, čak i kad je neugodan, čak i kad donosi neslaganje, vrijedi mnogo više od vječnog ćutanja. Kum je, poslije te noći i poslije saznanja da je dijete njegovo, koje sam mu, priznajem ti, morala da otkrijem, jer sam osjećala da ima pravo da zna, čak i ako ta istina nikad neće izaći na vidjelo javno, postao čovjek opterećen istom tajnom kao i ja. Naši odnosi, poslije toga, postali su formalni, hladni, ograničeni na neophodne porodične okupljanja gdje smo oboje morali da glumimo normalnost pred Nikolom, pred njegovom ženom, pred cijelom porodicom koja nije imala pojma o oluji koja je postojala ispod površine svakog rođendana, svake krsne slave, svakog Božića koji smo zajedno slavili kao dvije porodice povezane kumstvom. Bilo je trenutaka, moram da priznam, kad sam gledala kuma i njegovu ženu i kad sam osjećala teret krivice tako težak da sam se plašila da ću se srušiti pod njim, pravo tu, pred svima i priznati sve. Bilo je Božića kad bih gledala njegovu ženu koju sam smatrala prijateljicom decenijama, kako se smije sa mojom porodicom, potpuno nesvjesna da njen muž ima dijete sa mnom, i osjećala bih takvu mučninu da bih morala da se izvinim i odem u kupatilo da povratim od anksioznosti. Nikolin odnos sa tim djetetom, dušo moja, bio je i jeste jedan od najljepših odnosa koje sam ikad vidjela između oca i sina. Nikola je, kao da je nekako osjećao potrebu da nadoknadi vrijeme koje je proveo daleko dok su starija djeca odrastala, posvetio ogromnu količinu pažnje ovom najmlađem sinu, provodio je sate igrajući se sa njim, učeći ga stvarima koje sam naučio od sopstvenog oca, gradeći odnos pun ljubavi koji nikad ne bi mogao da postoji da je znao istinu. I ovdje, dušo moja, dolazimo do onoga što sam spomenula na samom početku ove priče, dijela koji me je proganjao svaki dan tih 8 godina. Svaki put kad bi se to dijete nasmiješilo na način koji nije ličio na Nikolu, nego na njegovog biološkog oca, način koji sam prepoznavala iz onih razgovora prije toliko godina, nešto u meni bi se slomilo iznova, malo po malo, dan za danom. Sve dok nisam počela da se osjećam kao žena koja polako nestaje iznutra, dok spolja i dalje glumi normalnost, glumi sreću, glumi ženu koja nema šta da krije. Prije nego što ti kažem šta se desilo prošle godine, nešto što me je dovelo do ivice da konačno progovorim istinu, hoću po 5. put da te zamolim, jer vjerujem da ova priča, sa svom svojom težinom, nosi lekciju koju svaka žena, bez obzira na sopstvenu situaciju, treba da čuje.
Pretplati se na kanal, podijeli ovu priču sa nekim ko možda nosi sličan teret i znaj da, bez obzira na to kakve odluke doneseš u sopstvenom životu, postoji zajednica žena ovdje koje razumiju koliko komplikovan, koliko bolan, koliko nemoguć može biti izbor između istine i zaštite onih koje volimo. Prošle godine dijete, koje sada ima 8 godina, doživjelo je ozbiljnu povredu prilikom igranja fudbala, povredu koja je zahtijevala hitnu operaciju i kao dio te operacije transfuziju krvi. U bolnici doktori su tražili krvnu grupu roditelja da bi utvrdili kompatibilnost, standardna procedura, ništa neobično, ali procedura koja je za mene predstavljala trenutak apsolutnog užasa. Jer sam znala da postoji mogućnost da Nikolina krvna grupa jednostavno neće odgovarati onome što bi bilo biološki moguće da je zaista otac tog djeteta. Sjedila sam u bolničkom hodniku, čekajući rezultate, sa srcem koje je kucalo brže nego ikad prije, znajući da bi, ako se otkrije nekompatibilnost, cijela istina koju sam nosila 8 godina mogla da izađe na vidjelo u najgorem mogućem trenutku, dok je naše dijete ležalo na operacionom stolu, boreći se za sopstveni život. Srećom, ili možda ne baš srećom s obzirom na sve komplikacije koje je to donijelo mojoj savjesti, ispostavilo se da su krvne grupe, iako ne definitivno potvrđujuće, barem kompatibilne na način koji nije automatski isključio Nikolu kao biološkog oca. Doktori nisu tražili detaljniji test, jer transfuzija je uspješno obavljena, dijete se oporavilo i život se s polja nastavio kao i prije. Ali taj trenutak, dušo moja, taj jedan sat čekanja u bolničkom hodniku, bio je, priznajem ti, prekretnica u mom razmišljanju o cijeloj ovoj situaciji. Shvatila sam u tom trenutku apsolutnog straha da živim svoj cijeli život na ivici otkrića koje bi moglo da se desi bilo kada, bilo gdje, medicinskim testom, slučajnim komentarom, genetskom sličnošću koja postaje sve očiglednija sa svakom godinom koja prolazi. I evo ti sada, dušo moja, konačno stižemo do trenutka koji sam spomenula na samom početku ove priče, trenutka kad sam imala priliku, jasnu, konkretnu priliku da kažem istinu i nisam. Te noći, poslije uspješne operacije, dok je dijete spavalo u bolničkom krevetu, oporavljajući se, Nikola je sjedio pored mene u čekaonici, držeći moju ruku, plačući od olakšanja što je naš sin dobro, govoreći mi koliko je zahvalan što ima ovakvu porodicu, ovakvu ženu, ovakvo dijete i u tom trenutku, dušo moja, osjetila sam ogromnu, gušeću potrebu da mu konačno kažem istinu, da skinem sa sebe ovaj teret koji nosim 8 godina, da mu dam priliku da zna pravu istinu o životu koji je izgradio, o porodici koju je volio bezuslovno, ne znajući da ta bezuslovna ljubav počiva na temelju laži. Otvorila sam usta da progovorim. Osjetila sam riječi kako se formiraju, spremne da izađu, riječi koje bi konačno, poslije 8 godina, oslobodile me tog tereta koji sam nosila potpuno sama. A onda, dušo moja, pogledala sam njegovo lice, puno ljubavi, puno olakšanja, puno vjere u porodicu koju smo zajedno izgradili, i zatvorila sam usta. Rekla sam mu samo, hvala Bogu da je dobro, i zagrlila ga, gušeći riječi istine koje su bile spremne da izađu, gurajući ih duboko nazad u sebe, gdje su ostale do dana današnjeg neizgovorene. Prije nego što ti kažem kako se osjećam danas, godinu dana poslije tog trenutka, poslije te propuštene prilike, hoću po 6. i posljednji put da te zamolim, jer ova priča, vjerujem, otvara pitanja o obrazu, sudbini i cijeni koju žene ponekad plaćaju za trenutke slabosti, cijenu koja se ne mjeri samo u sopstvenom bolu nego i u teretu koji nosimo prema onima koje volimo, prema djeci koja nose posljedice odluka koje nikad nisu donijela. Pretplati se na kanal ako vjeruješ, kao i ja, da ove teške priče zaslužuju da budu ispričane naglas, umjesto zakopane u tišini srama. Napiši mi u komentarima svoje misli, čak i ako se ne slažeš sa odlukama koje sam donijela, jer vjerujem da razgovor, čak i neslaganje, vrijedi više od ćutanja. Danas, godinu dana poslije te noći u bolničkoj čekaonici, i dalje nosim ovu tajnu. Dijete raste, sve više liči na svog biološkog oca sa svakim danom, i ja, dušo moja, i dalje se budim svako jutro sa istim pitanjem koje me je pratilo 8 godina. Da li sam donijela ispravnu odluku? Da li imam pravo da nastavim da nosim ovu laž, znajući koliko bola bi njeno otkriće donijelo svima uključenim, ili činim veće zlo svakim danom koji prolazi, dozvoljavajući Nikoli da živi u laži o sopstvenom sinu, dozvoljavajući kumu da posmatra svog biološkog sina odrastati kao tuđe dijete, dozvoljavajući tom djetetu da jednog dana možda otkrije istinu na način koji bi bio mnogo bolniji nego da sam sama imala hrabrosti da je izgovorim. Ne znam odgovor na ovo pitanje.
Neki dani mislim da sam donijela ispravnu odluku, jer vidim koliko je Nikola srećan, koliko duboko voli to dijete, koliko je naša porodica, spolja gledano, skladna i puna ljubavi. Drugi dani mislim da nisam, da svaki čovjek zaslužuje da zna istinu o sopstvenom životu, o sopstvenoj porodici, koliko god ta istina bila bolna i da laž, koliko god zaštitnički mišljena, na kraju uvijek nosi neku vrstu erozije koja nagriza temelje odnosa iznutra, čak i kad druga strana ne zna zašto se ta erozija dešava. Kum i ja nikad nismo pričali o tome šta bi trebalo da uradimo sa ovom istinom u budućnosti. Postoji nekakav nepisan, bolan dogovor između nas, dogovor da ćemo obojica nositi ovu tajnu do kraja, jer nijedno od nas nema hrabrosti da bude ta osoba koja će pokrenuti lavinu koja bi uništila obje naše porodice. Ako slušaš ovu priču, a nosiš sličnu tajnu ili razmišljaš o sličnoj odluci, hoću da ti kažem nešto iskreno, kao žena koja je već proživjela ono kroz šta ti možda tek prolaziš. Nema lakog odgovora ovdje. Nema univerzalnog pravila koje ti kaže šta je ispravno uraditi. Ali molim te, prije nego što doneseš bilo kakvu odluku, razmisli duboko o cijeni koju ćeš morati da platiš, ne samo u tom trenutku, nego svaki dan narednih godina, možda i decenija, jer teret ovakve tajne, vjeruj mi, ne postaje lakši sa vremenom. Samo se duboko ukorijeni, postaje dio tebe, dio tvog svakodnevnog postojanja, na način koji nikad potpuno ne nestaje. Također hoću da ti kažem nešto o usamljenosti braka obilježenog odsustvom, jer vjerujem da je ovo tema koja pogađa toliko žena na ovim prostorima, žena čiji su muževi otišli da rade u tuđini, ostavljajući ih same da nose teret svakodnevnog života, svakodnevne usamljenosti, svakodnevne gladi za prisustvom koje telefon jednostavno ne može da zamijeni. Ako se prepoznaješ u ovome, molim te, razgovaraj sa svojim mužem o toj usamljenosti, potraži podršku porodice, prijatelja, možda čak i profesionalnu pomoć, prije nego što ta usamljenost postane toliko duboka da te odvede na mjesta sa kojih se ne možeš lako vratiti. I hoću da ti kažem nešto o svetosti kumstva, o obrazu koji nosi ta veza na ovim prostorima, jer vjerujem da je važno da razumijemo koliko duboko takve veze mogu da budu narušene, i koliko pažljivo treba da čuvamo granice koje postoje da bi zaštitile ne samo naše brakove, nego i prijateljstva, porodične veze, cijele mreže odnosa koje grade našu zajednicu. Prije nego što potpuno završim ovu priču, hoću da ti kažem šta bih rekla svojoj sopstvenoj kćerki da ima o ovoj situaciji, jer mislim da je to najbolji način da zaokružim ovu ispovijest. Rekla bih joj, dušo moja, nikad ne podcjenjuj moć usamljenosti da te odvede na mjesta koja nikad nisi mislila da ćeš posjetiti. Nikad ne podcjenjuj koliko duboko jedna odluka, donesena u trenutku slabosti, može da oblikuje cijeli ostatak tvog života i živote svih koje voliš. I možda najvažnije, ako ikad staneš na raskrsnici između istine i tišine, razmisli duboko ne samo o trenutnoj boli koju bi istina donijela, nego o dugoročnom teretu koji tišina nosi, jer taj teret, vjeruj mi iz sopstvenog iskustva, ne postaje lakši sa protokom vremena. Ne znam kako će se ova priča završiti. Ne znam da li ću ikad pronaći hrabrost da kažem Nikoli istinu ili da li ću ovu tajnu ponijeti sa sobom u grob, kao što su to uradile žene čije priče sam čula na ovom istom kanalu, žene čije su tajne otkrivene tek poslije njihove smrti, ostavljajući njihovu djecu i unuke da se nose sa istinom koju one same nikad nisu imale hrabrosti da izgovore za života. Ako imaš savjet za mene, ako si možda i sama prošla kroz nešto slično ili poznaješ neko ko jeste, napiši mi u komentarima. Ne tražim osudu, iako razumijem da će je neko od vas imati, i to je u redu, imate pravo na to mišljenje. Tražim razumijevanje, tražim zajednicu žena koje su, poput mene, napravile greške koje nose sa sobom cijeli život i koje se, poput mene, svaki dan pitaju da li su donijele ispravnu odluku noseći tu grešku u tišini, umjesto da su je izgovorile naglas i suočile se sa posljedicama koje bi to izgovaranje donijelo. Hvala ti što si ostala sa mnom do samog kraja ove duge, teške priče koja nije bila laka za pričanje, ali koju sam osjećala da moram konačno da izgovorim naglas, poslije godina nošenja ove tajne potpuno sama. Ako te ova priča dirnula, ako osjećaš da razumiješ, makar djelimično, teret koji nosim, pretplati se na kanal, jer vjerujem da postoji vrijednost u tome da žene poput nas dijelimo ove teške, komplikovane istine, umjesto da ih nosimo potpuno sami, misleći da smo jedine na svijetu koji se bore sa ovakvim teretima. Vidimo se u sljedećoj priči, jer istina, koliko god teška bila, uvijek na kraju traži način da bude izgovorena, čak i ako to traje godinama ili, kao u mom slučaju, možda cijeli život.